Patuljak Sturdy bio je drugačiji od drugih patuljaka. Proizveden je u Kini, gdje su mu proizvođači umjesto prstiju dali škare. Ljenčuke su mislile da nitko neće primijetiti. Sturdy je bio jednostavan tip. U mladosti je doživio mnoge pustolovine, sad je samo htio mir. Živio je u vrtu bake None, gdje mu je jedina smetnja bilo njezino prigovaranje. U susjednom vrtu bilo je drvo za koje je baka vjerovala da će ju se srušiti na garažu. Sturdya nije bilo briga za bakinu garažu. Ali je zbilja htio da prestane gunđati, tako da je odlučio posjeći drvo svojim defektnim škaroprstima. Progurao se kroz ogradu i počeo rezati. Nije bio uspješan, vjerojatno zato što se drvo probudilo i progutalo ga. Bila je to samo obrana. Patuljku to nije osobito smetalo. Bilo mu je malo neugodno kad ga je stablo gutalo, ali osim toga mu je bilo u redu. Zapravo, bilo mu je baš lijepo. Nitko mu nije smetao. Instinktivno je počeo plesati. Sturdy nije bio svjestan da njegovo plesanje škaklja drvo. Sturdy se udario i podijelio na 2 patuljka, pa 3, i samo se nastavio množiti. Smijao se i smijao. U smijehu se prevrnulo, baš na bakinu garažu. Kad ih je bilo dovoljno, su jednostavno iscurili iz stabla. Sturdy i njegova vojska su bili zadovoljni i samo su sjeli natrag u dvorište. Napokon, mir i tišina. No. Ili ne? No.